Očekujem da će HDZ pobijediti na europskim izborima, očekujem da ćemo imati više mandata nego što smo to imali na prošlim izborima za Europski parlament. U postotku očekujem da ćemo biti značajno ispred onoga ko će biti na drugom mjestu. Imamo vrlo kvalitetnu listu, dokazali smo se i u tim europskim temama. Tamo trebaju ići ljudi koji dobro poznaju europske politike, koji dobro poznaju i odnose snaga u Europskom parlamentu, koji znaju što znači Europska unija i za Hrvatsku državu i za hrvatski narod, tako da vjerujem da će naši kandidati biti prepoznati od strane javnosti i glasača kao oni koji su najbolji. A što se tiče predsjedničkih izbora, o tome ćemo razgovarati kada prođu europski izbori, sad je zaista cijeli fokus na europskom. Ne bi zatvorili vrata tome. Govorite o meni osobno, pa ja sam o tome već govorio da nisam zainteresiran za tu poziciju.